Dragi učenici, sve vas lijepo pozdravljam i dobrodošli u video lekciji iz hrvatskog jezika. U okviru teme putovanje otputovat ćemo u davni srednji vijek. Srednji vijek je bio izuzetno zanimljivo razdoblje u povijesti umjetnosti i književnosti. Govorit ćemo o srednjovjekovnim pjesnicima, putujućim pjevačima, trubadurima, minezengerima i vagantima. U video lekciji Srednjovjekovna poezija upoznat ćemo predstavnike i osnovna obilježja srednjovjekovne poezije. Analizirat ćemo zajedno dvije srednjovjekovne pjesme. Za praćenje pripremite olovku i bilježnicu. Glasoviti zbornik Carmina Burana ili Buranske pjesme dobio je ime po bavarskom benediktinskom samostanu u kojem je nastao oko 1230. godine. Zbornik sadrži pjesme pretežito na latinskom, njih oko 250, i još 55 pjesama na njemačkom, ili, što je zanimljivo, u kombinaciji njemačkog i latinskog jezika. To je lirika koju su pisali lutajući klerici ili nezavršeni studenti teologije, nazvani vaganti. Vaganti su bili svojevrsni preteče suvremenih intelektualaca, dakle društvenog sloja koji je bio obrazovan, ali nije bio uključen u institucije državne ili crkvene vlasti, pa su mogli pisati književna djela za sebe i sebi sličnima i podrugivati se svemu i svačemu, pa i samima sebi. Srednji vijek dugačka je književna epoha koja je trajala 1000 godina. Kao početak uzima se 476. godina, kao godina propasti Zapadnog rimskog carstva, a kraj povjesničari književnosti dosta različito datiraju, ili padom Carigrada 1453. ili otkrićem Amerike 1492. U srednjem vijeku pismenost je tjesno vezana uz crkvu, latinski jezik živi dalje kao jezik literature, ali od 9. stoljeća nadalje nastaju i književnosti na narodnim jezicima. Već sam rekla da je srednji vijek dugo 1000-godišnje razdoblje. I sigurno možete pretpostaviti da je u tom vremenu nastao velik broj književnih djela. A ovo što vidite na slici tek je dijelić srednjevjekovne književne produkcije. Srednji je vijek epoha u kojoj su stvorena temeljna djela mnogih nacionalnih književnosti. Preuzimanjem kršćanstva nastaje književnost kojoj je u osnovi kršćanska religija, pa time i biblijska tematika i simbolika. Razlika između moderne i srednjovjekovne književnosti je u tome što je moderna književnost oslobođena ikakve svrhe, osim one estetske, dakako. A srednjovjekovna književnost trebala je zadovoljiti srednjovjekovni kriterij lijepoga, zatim imati didaktičku, odnosno odgojnu ulogu i biti teološki i religijski podobna. Tada nastaju razne hagiografije, što su životopisi svetaca
ispovijesti, alegorije, legende te brojne liturgijske drame. No od 9. do 12. stoljeća nastaju i prva djela na narodnim jezicima i to sa svjetovnom tematikom. Junačke pjesme ili pjesme o junačkim djelima uspostavljaju novu književnu konvenciju, a to je lik kršćanskog viteza, koji je vrlo hrabar i ima nov osjećaj časti. Tada nastaju i nacionalni epovi, primjerice pjesma o Rolanu, francuski junački ep, pjesma o Nibelunzima, njemački junački ep, pjesma o Sidu, španjolski junački ep i mnogi drugi. Dakako, uz epiku razvija se paralelno poezija o kojoj je riječ u današnjoj lekciji i jasno nastaju i prozna i dramska djela. Srednjovjekovni vitez hrabar je ratnik, bez straha i bez mane. Te osim hrabrosti posjeduje i nove vrline, proizašle iz potreba feudalnog društva, a to je vjernost svome vladaru. Usto što je vitez vjeran svome vladaru, viteza krase i kršćanske vrline, a to su čistoća, pobožnost, odvažnost i samilost. Lako je bilo vitezovima s tradicionalnim ratničkim vrlinama, hrabrošću i junaštvom, ali od njih se tražila i kršćanska čistoća, odnosno nevinost, s kojom su, rekli bismo danas, imali problema. Njihove su pustolovine bajkovite, bore se s konkretnim nevaljalcima, ali i sa zlim čarobnjacima. Na njih stalno vrebaju i ljudski i demonski neprijatelji, pa je njihov život stalno lutanje u stvarnom i nestvarnom svijetu. No vitezovi vode i borbu sa svojim strastima u vlastitoj duši i onda svoje grijehe pokušavaju riješiti pokajanjem. I sad nikako ne mogu preskočiti glasoviti srednjovjekovni roman o Tristanu i Izoldi, koji govori o griješnoj ljubavi viteza Tristana i Izolde, žene njegova kralja Marka. Dakle, radi se o vitezu Tristanu koji je iznevjerio vjernost svome vladaru upravo svojom ljubavlju prema Izoldi. Predlažem vam da pročitate roman o Tristanu i Izoldi i otkrijete kako su se ljubavnici borili da izbjegnu neizbježno i konačno se ujedinili tek u smrti. Problem ljubavi uvodi nas u liriku kasnijeg srednjeg vijeka, kada trubaduri i vaganti započinju ljubavnu tradiciju kratkih stihovanih vrsta. Pišući o ljubavi, ali i o ostalim temama koje su i danas u središtu lirskog pjesništva, poput smrti, religioznog nadahnuća ili pjesništva primjerice, trubaduri su uveli u književnost nove oblike jezične i stihovane organizacije te zasnovali novi tip osjećajnosti. Zamisao da treba ponizno služiti ženi koja je redovito supruga drugoga, pa je unaprijed jasno da je ljubav neostvariva, bila je svakako novina. Taj novi tip lirike, koja se pojavila krajem 11. stoljeća na području nešto širem od današnje Provanse, nezaustavljivo se širio Evropom. Trubaduri su bili profesionalni pjevači i svirači, što znači da su svoje pjesme izvodili tako da su se pratili na instrumentu i bili su autori svojih pjesama. Njihove pjesme krasi novi odnos prema ženi, takozvani kult dame, koji se očituje u cijeloj skali razrađenih postupaka
kojima se opisuje kako se pjesnik zaljubljuje, kako mu draga ne uzvraća ljubav, kako ta draga izgleda, to jest koliko je lijepa, kako se vitezov život zbog te ljubavi mijenja. Trubaduri su nam ostavili brojne srednjovjekovne pjesničke vrste. Primjerice, pjesma u kojoj se nižu strofe jednake strukture povezane rimom zove se vers ili šanson. Pjesmu s junačkim ili satiričkim temama nazivamo sirventes, a u pastorali gospodin udvara pastirici koja se nešto odupire. Alba ili zornica je pjesma u kojoj noćobdija upozorava ljubavnike da dolazi dan i da se moraju rastati. Od provansalskih trubadura dalje novoromanska poezija se piše. Zanimljivo je da je sastavljač trubadur bio nepismen, pa je pjesmu zapisivao njegov djak, žongler. Pjesma Vrijeme dolazi, bježi teče, Bernarda de Ventadorna, pravi je primjer trubadurske poezije. Najprije ćemo je pročitati. Vrijeme dolazi, bježi, teče, mjeseci, ljeta, dana, 300, a moje srce što da reče? Moja je želja uvijek ista, niti se mijenja, nit me minu, jer vazda želim nju jedinu koja mi ne htje radost dati. Ona se smije jer joj godi, a mene muči bol paklena. Igra kojoj me ona vodi za me je dva put izgubljena. Jer ljubav lako gine, bježi, kad samo jedno za njom teži i dok je drugo ne prihvati. Ljubavi dobra i jedina, lice prožeto rujnom bojom, stasito tijelo, put i fina, što Bog je stvori rukom svojom, o tebi uvijek ja sam snio i drugu nisam poželio, nit ću za drugu ljubav znati. Pojavo divna, liče mio, on što te stvori kad bih htio da me uz tebe k sreći vrati. Smjernice za interpretaciju i analizu pjesme zapravo vas upućuju da uočite, obrazložite i potkrijepite stihovima obilježja trubadurske poezije. Proći ćemo ukratko pjesmom, a onda ćete svoje odgovore sastaviti samostalno i možete ih usporediti s mojim. Naši odgovori ne moraju nužno biti identični, jer svatko ima pravo na svoju interpretaciju. Dakle, prepoznajemo ljubavnu temu, radi se o nesretnoj, neuzvraćenoj ljubavi. Unatoč tome što mu je ljubav već dugo neuzvraćena, mjesecima, ljetima, 300 dana, pjesnik je i dalje vjeran svojoj gospi. U trećoj strofi jasno kaže: o tebi uvijek ja sam snio i drugu nisam poželio, nit ću za drugu ljubav znati. Jasni su signali da dama ne uzvraća ljubav i da pjesnik pati, te svoju bol naglašava kontrastom. Ona se smije jer joj godi, a mene muči bol paklena. Retoričkim pitanjem, odnosno upitnom rečenicom koja služi kao izjavna, pjesnik zapravo naglašava svoju tugu i bol. A osim toga, publici koja ga je slušala, jer je trubadur pjevao svoju pjesmu uz glazbenu pratnju, odmah je bilo jasno o čemu će biti riječi. U drugoj strofi metafora bol paklena signalizira da je pjesniku život nepodnošljiv. Tužan je i nemoćan u svojoj ljubavnoj boli. I za kraj nemojte zaboraviti da je naš trubadur srednjovjekovni čovjek, kršćanin,
pa njegova dama svoju ljepotu duguje Bogu. I u posljednjoj strofi pjesnik se obraća Bogu s molbom da svojom milošću učini da mu dama možda uzvrati ljubav. Strofe su septime, stihovi deveterci, a shema rime u prvoj strofi glasi A, B, A, B, C, C, D. Njemački Minnesänger, dvorska ljubavna lirika, javlja se u 12. stoljeću kad se razvilo dvorsko feudalno društvo i viteški duh, a križarske vojne i pothvati njemačkih vladara u Italiji doveli su do kontakata među vitezovima raznih naroda i kultura. Trubaduri i Minnesängeri zajednički su nastupali u pratnji knezova ili su sudjelovali u svečanim zgodama, ustoličenja ili vjenčanja. I u toj je dvorskoj poeziji u središtu viteška ljubav. Autore pjesama u glasovitom zborniku Carmina Burana, s kojim smo počeli ovu video lekciju, nazivamo Vaganti ili Goliardi. Oni su lutajući pjesnici, klerici ili nezavršeni studenti teologije, nazvani Vaganti prema Vagus, lutalica, ili Goliardi prema posebnom šeširu koji su nosili. U vaganskoj se poeziji miješaju elementi vjerske, narodne i antičke tradicije u širokoj skali, od karnevalskog izokretanja svih vrijednosti i snažne sarkastične ironije do uzvišenih vjerskih osjećaja koji upozoravaju na često ponavljano geslo srednjovjekovne književnosti, a to je memento mori, odnosno sjeti se smrti. François Villon bio je najveći pjesnik francuskoga srednjega vijeka. I neki ga povjesničari književnosti nazivaju posljednjim pjesnikom srednjeg vijeka i prvim modernim pjesnikom. Predlažem vam da pročitate do kraja Villonovu kratku biografiju, jer će vam sigurno pomoći da bolje razumijete njegovu baladu Obješenih. I nisam slučajno malo prije spomenula srednjovjekovno geslo Sjeti se smrti, jer upravo o tome govori Villonova balada Obješenih. Slavna balada Obješenih jedna je od Villonovih brojnih pjesama posvećenih temi smrti. Mnogo se spekulira o tome gdje je pjesma nastala, ali vjerojatno ju je ipak napisao u zatvoru. Zato neki povjesničari književnosti baladu Obješenih nazivaju i oporukom pjesnika kriminalca. No Villonova je pjesma u prvom redu pravi poziv na suosjećanje među ljudima i kršćansko milosrđe. Pjesnik se obraća ljudskoj braći u ime zajedničke vjere i u ime zajedničke krhkosti ljudskoga života. Svoj glas Villon predaje Obješenima i kada kaže mi, to su i pjesnik i drugi Obješeni koji se glasaju iz groba. U pjesmi nema propovjedanja i budete li pažljivo čitali, opazit ćete da umrli traže od živih molitve, a ne suze i jadikovke, nego molitve za spas njihove duše. U tim stihovima nema alegorije i okolišanja, već je svjetlo reflektora usmjereno na surovu stvarnost, koja je, isto ćete vidjeti, detaljno opisana. U pjesmi je prisutna i tema superiornosti duše nad tijelom. Tijelo trune i propada, a Obješeni su i sami svjesni da su previše uživali u tjelesnim užicima tijekom svoga života. Međutim, čak i kada ih je osudila ljudska pravda,
zaobješene, još uvijek nije kasno da živi izmole spas njihove duše. Okupivši u pjesmi svijet mrtvih i živih, Vion je napisao svoju baladu obješenih u znaku Memento Mori, u prijevodu Sjeti se smrti, i podsjeća ljudsku braću da su i oni sami smrtni. Kako pjesma odmiče, pjesnik postaje glasnogovornikom i mrtvih i živih, ljudi općenito, i poziva na molitvu i iskupljenje. Pozivam vas da još jednom pročitate baladu obješenih i onda je pokušate analizirati prateći smjernice za interpretaciju i analizu. Kao što vidite, smjernice vas vode iz strofe u strofu. Zato nemojte nemoćno odustati, nego hrabro razotkrite kako iz balade obješenih progovara istinski kršćanin, koji nas poziva na molitvu i razmišljanje o životu i smrti. E sada, što bi trebalo zapamtiti iz današnje video lekcije o trubadurima i srednjovjekovnoj poeziji? Kao prvo, važno je imati na umu da je srednji vijek duga epoha i da traje od 5. do 15. stoljeća. Da se književnost počinje razvijati u 11. stoljeću i to paralelno epika, lirika i drama. Da se književnost, naravno, i poezija dijeli na latinsku i narodnu, na nabožnu i svjetovnu. Da su trubaduri prvi moderni pjesnici koji zastupaju ideju originalnosti i da su izvorno svoje pjesme izvodili uz glazbenu pratnju. Minnesängeri su dvorski pjesnici i također skladatelji svojih pjesama u njemačkim zemljama. Baganti ili goliardi su pjesnici lutalice, nesvršeni studenti teologije koji pišu izrazito kritične pjesme o društvenoj stvarnosti svoga vremena. Predstavnici su Bernard de Ventadorn, Walter von der Vogelweide i François Villon. Za samostalan rad izabrala sam za vas dvije pjesme. Prva je Gayette i Orjur. To su ženska imena, vrlo popularna u francuskom srednjem vijeku, tek toliko da znate. Pročitajte pjesmu nepoznatog srednjovjekovnog trubadura koji istovremeno pjeva i o sretnoj i o nesretnoj ljubavi. Smjernice za samostalan rad pozivaju vas da razotkrijete smisao ove male ljubavne drame. Prve tri smjernice potiču vas da pažljivo pročitate tekst i uočite dramska obilježja. Svakako se pozabavite četvrtom smjernicom i napišite pjesmu Gayette i Orjur u obliku proznoga teksta i smislite kraj ove ljubavne priče. Prilika je to da vježbate uobličiti svoje misli u strukturirani tekst i razvijate svoju kreativnost. I na kraju, što reći o ljubavi, a da već nije rečeno? Ljubav je najbitniji osjećaj u čovjekovu životu i zato i jest najčešća tema u književnosti. Ljubav je posebno stanje duše, a istinski ljubavnici, pjesnici i mistici htjeli su da traje vječno. Istovremeno, bili su potpuno svjesni da se u takvom stanju ne može vječno živjeti, pa su svoju ljubav uvijek opisivali kao neizrecivu. Nikada nema dovoljno zamršenih simbola i metafora da bi se opisalo neizrecivo koje se želi, a ne može se opisati. Pjesma U svakom slučaju te volim suvremenog hrvatskog pjesnika Luke Paljetka govori o čarobnoj svjetlosti ljubavi. Sigurno vam je poznata. Postoji i uglazbljena verzija u interpretaciji Ibrice Jusića. Pozivam vas da pročitate pjesmu
i pokušate opisati pjesnikovu voljenu. Posljednja vas smjernica poziva da napišete osvrt u kojem ćete jasno iskazati svoj stav o ljubavnoj tematici u književnosti. Jeste li uopće čitali ljubavne pjesme i romane? Ako jeste, napišite koje i što o njima mislite. Ako niste, napišite zašto ne čitate književna djela s ljubavnom tematikom. U svakom slučaju, važno je da izrazite svoj stav i obrazložite ga. Želim vam puno uspjeha u radu i srdačno vas pozdravljam.